Zahvaljujem gospodine predsjedniče gradskog vijeća, gospodine gradonačelniče, gospodo zamjenici gradonačelnika, kolege vijećnici, predstavnici medija. Moje prvo pitanje glasi: koliko je ljudi u i da li je u gradskoj upravi u prošloj godini zaposleno? Da li je neko otišao u mirovinu, odnosno po nekoj drugoj osnovi nije bio na radnom mjestu? Porodilje, tako, ne mislim ništa loše. Znači, za prošlu godinu i za ova prva dva mjeseca. Zanima me, dakle, da mi za sljedeću sjednicu, znači, date odgovor pismeni, imenom i prezimenom koji je došao. Osim ovih koji su zaposleni po poticajnoj mjeri za 1600 kuna sa zavoda, to je dovoljno samo da mi navedete broj. To je moje prvo pitanje konkretno. I drugo pitanje je, pa mogu reći, postalo vječno, a to je problem autobusnog kolodvora. Sramota je za ovaj grad. Pred prošle lokalne izbore ste obećali to ovim građanima. Ja znam da je tu problem vlasništva, ali trebalo bi natjerati te vlasnike da se to riješi. A ovo ometenju nekih čistačica po javnim službama, a to stvarno nije za komentiranje. Evo, poštovani gospodine predsjedniče, uvaženi vjesnice i vjesnici, pa gledajte, ja sam malo, vi bi morali znati, karikirao situaciju na provokaciju, pokušao provokacije gospodina Marasa, ali da nije istina, istina je gospodine Baniću, jer nisam se htio služiti ovdje riječima demagoškima, ali možemo ja i vi sjest, pa ću vam dati popis naših sugrađana koji su došli u gradsku upravu, kojima se je prijetilo, ako politička je boje ne promijene, da će ostati bez posla. Tolikih imamo već desetak u gradu Gospiću i to su činjenice koje se mogu argumentirati. A ovaj drugi pitanje, ja ne znam više na koji način vi želite da informirate ovu javnost. Da se vi koristite autobusom. Kad ste putovali zadnji put autobusom, sa autobusom kolodvor iz Gospića? Da li ste bili na autobusnom kolodvoru? Pa otiđite sad po vijeće, otićemo zajednički popiti tamo u novom otvorenom restoranu, u novo otvorenoj čekovnici, sanitarnim čvorovima. Autobus, kolodvor je sukladno standardima i certifikacije autobusnih kolodvora po zakonu Republike Hrvatske, autobusnim kolodvorima dobio potrebnu dokumentaciju. Jedini problem što je autobusnom kolodvora, to je odvodnja. Ova se čeka s prolićem da bi se mogli, ili vidjeli smo da pliva, a ona dolazi iz problema što nisu bili dostatni kapaciteti, mislim da je profil cijevi bio u pitanju ili nešto slično. Postavite pitanje kao da ste došli iz Pariza. Tako ste bili postavili pitanje za pravoslavno groblje gdje niste čak znali gdje se nalazi. Kad ste otišli u pravoslavno groblje, mi smo dobili zahvalu od svih naših sugrađana srpske nacionalnosti koji imaju svoje najmilije pokopane tamo, da je groblje uređeno sukladno svim mogućnostima, jer još jedan dio je, nažalost, minski sumnjiv u koji nismo mogli ući. I onda postavite pitanje, pa javnost će otići, ali, nažalost, vašu žalost, građani ipak konzumiraju i te objekte i te prostore koje vi ovdje sad prozivate. Ja bih volio da je naš autobusni kolodvor Al Pari željezničkom kolodvoru, koji je jedan od najmodernijih u Republici Hrvatskoj. Ali on je takav kakav je, ali sigurno zadovoljava ne minimalno, nego maksimalne uvjete koje danas zadovoljava i odnosno ima potrebe jedan putnik koji koristi autobusni prijevoz. Prvo, gradonačelnik krši poslovnik jer on postavlja pitanje vijećniku što ne može po poslovniku raditi. Ja vas molim nakon sjednice da dogovorimo jedan sastanak u vezi ovog što se nabrojili, 20 građana došlo. Deseci. Pa ćete mi taksativno nabrojiti koje su to tvrtke da vidimo gdje se to prijeti ovdje ljudima što možda, evo, mi ne znamo da se prijeti ljudima, pa ćemo vidjeti, pa ćemo razgovarati. Zašto nas niste do sad pozvali i rekli tome i tome se prijeti da će dobiti otkaz ili nešto? Pa dajte, toliko možete. Mi bi k vama došli, rekli.
rekli bi prijeti i prijeti te otkaz ovom ili onome. A vi očito da to želite krit. Pa da vidimo, riješit ćemo to. Nema problema. Poštovani gospodine predsjedniče, uvažene vjesnice, vjesnici, uvaženi vjesniče Manću. Mi po tom pitanju nećemo sjesti. Jer građani imaju pravo svoje nezadovoljstvo iskazati bilo gradonačelniku, bilo netkome drugome, a gradonačelnik niti je represivna mjera, niti je pravosudna, tako da mi ne možemo utjecati, nego samo možemo politički stati u zaštitu, a rekao sam kad dođe vrijeme za to i ne želim zlouporabiti ovu vjesnicu sa politički opterećenim situacijama koje žele nametiti aktualna koalicijska vlast sa nacionalne razine prema kadroviranju u javnim poduzećima. Ja sam i ovdje rekao, mi moramo biti svjesni da i politički budemo korektni da je to ok. Ali zašto se ne zapošljavaju kadru iz područja grada Gospića u gradu Gospiću ili u najmanju ruku ono kad ste vi pitali zašto mi po zaslugama uglednih građana ovog onoga mora netko ili ne mora raditi. Zašto nam se onda dovode ljudi? Vi ne znate da se dovode, jel? Gospodine Proste Bandiću, ja vas molim pitanje. Ja molim da vam preskriši poslovnik. Pitam vas, da li vi, znači ne znate, ja vas moram informirati. Vi kao predsjednik najveće oporbene stranke u gradu Gospiću, molim vas lijepo, pa dajte, nismo djeca, ponašajmo se ozbiljno, ponašajmo se sukladno na onaj način zbog koji su nas ovdje građani izabrali. Da zastupamo interese grada Gospića, odnosno građana i građanki grada Gospića, a ne svoje osobne političke, a sad ću ovdje morati kazati, i frustracije koje vas muče već 20 godina u ovome gradu. A evo, kad ste me povukli za jezik, to vam sjedi i u sljedeće 4 godine. Gospodine predsjedniče gradskog vijeća, ja vas molim da po poslovniku pozorite gradonačelnika da ne postavlja pitanje vijećniku. Dobro, u redu. I dajte, nemojte, molim vas, o tom političkom kadroviranju. Nemojte o tome i ne možete nam vi dijeliti u tom lekciji. Dajte, molim vas. Gospodin gradonačelniče, da se kršili poslovnik. Ja ga kršim prvi jednu. Evo, gledajte, gospodine predsjedniče, ovdje je upućena jedna teška riječ. Da nemojte prijetiti ili ovo ili ono. Gledajte, ja... Mogu ja, gospodine predsjedniče? Ja držim i vjerujem da živimo ne samo na papiru u demokratskoj državi, nego da živimo u državi u kojoj možemo iskazati svako svoje mišljenje. I prije svega zaštititi osnovna ljudska prava. A ako vi želite se ponašati kao aktualni premijer koji ne da nitkome da ima svoje mišljenje, oprostite, molim vas, u gradu Gospiću to nećete doživjeti bez obzira na koji način vi željeli to prezentirati i zamotati u celofan. A vjerujte, kad dođe vrijeme, a ja sam rekao da neće koristiti našu vjesnicu u tu predizbornu utrku koju ste vi otvorili, neformalno, nego među građanima, i građani će vam sami to kazati na izboru. Gospodine Maras, razgovaram sa... Gospodine predsjedniče gradskog vijeća, pa nisam baš razumio da koje je prijetnje. Ako sam nekom prijetio, ja mu se ispričavam, ali nisam baš razumio što ste htjeli reći prijetnjama.